Koncertima treće smjene i Tomislava Golubana te nastupom studija smijeha večeras od 20 sati u Lepoglavi počinje novo izdanje Jail House festivala. Nezavisna udruga mladih u šest dana trajanja festivala organizirala je nastupe devet izvođača i pripremila 23 aktivnosti kojima će posjetitelji ispuniti svoje slobodno vrijeme i pritom se dobro zabaviti bit će tu kulturnih, zabavnih, edukativnih i sportskih događanja poput tradicionalnog turnira u Haklu, kviza, znanstvene radionice, escape rooma, lova na blago, turnira u odbojci, biciklijade, predstave kerekeš teatra, putopisnih predavanja, kina pod zvijezdama i slično. Osim već spomenutih koncerata, Lepoglavčane i njihove goste će zabavljati i Sacred Eternity, Richter, Ogenj, Pips, Chipsen, Videoklips i Trnje. Festival se odvija u partnerstvu s Astronomskim društvom Lepoglava, Udrugom za sport i rekreaciju, Sport za sve, Ženskim odbojkaškim klubom i Biciklističkim klubom Lepoglava, dok će logističku podršku organizatorima pružati i turističko-kulturno-informativni centar. Glavni pokrovitelj Jell House festivala je grad Lepoglava, a financijsku podršku osigurali su i brojni sponzori. Jell House je poznat po tome što se temelji na volonterizmu, pa će tako i ove godine u provedbu biti uključeno oko 40 volontera.